želimo da primijenimo doslovce zakon o lokalnoj samoupravi i želimo na određen način da pošaljemo poruku da je vrijeme došlo da se promijeni statut grada Tuzla, da se vrati pravni subjektivitet mjesnoj zajednici, da građani mjesnoj zajednici mogu da biraju svoje predstavnike, da mogu da odlučuju da se vrati institucija zbora građana. Očekujemo ovdje jednu jaku inicijativu sa istočnog dijela grada koja se objedini sa ostalim inicijativama grada Tuzli i bit će to jedna jaka inicijativa stranke za BiH i svi građana koji misle kao što mi mislimo da napravi ovu državu po volji građanina, da se vrati ovaj subjektivitet mjesne zajednice kao pravnog subjekta, da dobije svoj pečat.